stvarno. Da. Neki su nam na desno idemo da ne smijemo. Ne. Gospodine, se nada kako su doživjeli presudu? Pa kao i ove druge prethode dvije, znači niti jedan dokaz, osim lažnih izjava, lažnih svjedoka koji su ucijenjeni od USKOK-a, koji za tu, za taj dogovor da mene terete bez ikakvih dokaza, bilo materijalnih, bilo nekih drugih, dobiju povlastice, dobiju guljenje krumpira. To smo već vidjeli sa Čobanković, sada smo vidjeli sa Fiolićem i to je to. Nemam šta drugo reći. Idemo dalje, žalit ćemo se i siguran sam da ćemo, odnosno ne mogu biti ni u šta siguran, ali sam uvjeren da naši dokazi i naše činjenice kako smo ih iznijeli i ja u obrani i moji odvjetnici u završnim riječima imaju puno veću težinu nego ovo što je govorio Fiolić. Što se tiče visine kazne? Pa neću to komentirati. Šta, uopće ne želim ništa komentirati. Nažalost sve je moguće, ali ćemo to rušiti i sigurno na višim instancama da ćemo imati više razumijevanja. Koliko je bila iznenađujuća ova presuda za vas ili očekivana? Neću komentirati presudu. Pa nije previše iznenađujuća jer mi pred ovim sudom očito gospodin Sanader nema šanse. Na svu sreću postoje više sudova. Zašto pred ovim sudom nema šanse? Pa postoje određene okolnosti očito koje njemu ne idu u prilog. Koje su to okolnosti? A pa nećemo sad. Eto, hvala vam. Gospodine Brodanović, još smo htjeli pitati.